Izložbom Tragovi identiteta, čiji je autor student Akademije primijenjenih umjetnosti Sveučilišta u Rijeci Dominik Višnjić, otvoreni su ovogodišnji 9. dani Hajdine. Tradicionalna je to manifestacija koju organizira Udruga za očuvanje tradicijske kulturne baštine Kučana iz Belave Hajdina, kako bi se tradicija i kulturna baština ovoga kraja sačuvale od zaborava. Izložba Tragovi identiteta je izložba kojom prikazujem naš identitet, identitet naše zajednice u kojoj živimo, jer prije svako selo imalo svoj zajednički identitet, dakle narodnu nošnju, specifično jelo, običaj i slično. I zapravo te stvari su bile glavna inspiracija za ovu moju izložbu, da jednostavno predstavim taj naš identitet kojeg svi mi nosimo još uvijek u sebi, iako možda nismo ni svjesni. U vatrogasnom domu u Gornjem Kučanu mladi je umjetnik izložio svoje radove. Većinom grafike nastale na fakultetu, linoreze inspirirane tradicijskim platnom, a posjetitelji su mogli vidjeti autentične dijelove narodne nošnje Kučana iz Belave. Identitet ovog našeg kraja, dakle Kučana iz Belave, ja mislim da se najviše očituje u našoj narodnoj nošnji, najviše u ženskom oglavlju, i zato sam i postavio instalaciju koja povezuje tradicijska oglavlja sa dušom suvremenog čovjeka. Svi smo mi još uvijek sa tim povezani, iako nismo ni svjesni. Ovo je druga samostalna izložba Dominika Višnjića, a debitirao je upravo lani na 8. danima Hajdine. Ja sam iz Belave i veliki sam ljubitelj naše tradicije i jednostavno to mi je vječna inspiracija. Ja mislim da nikad ne mogu potrošiti tu inspiraciju od naše tradicije, jer svaki put se otkrije nešto novo. U svakoj kući, u svakom selu se može pronaći još uvijek neki dio narodne nošnje koje je spremljen u ormare godinama da ljudi nisu ni znali. Mi smo se zapravo zauzeli za to da našu baštinu, koja nije još sasvim zamrla i koja još živi među ljudima, sačuvamo, da ju ne damo umrijeti. Evo, ova izložba je zapravo dokaz tome, i naziv izložbe i moto, slogan ovogodišnjih dana Hajdine je Tragovi identiteta. Male zajednice sve više gube svoj identitet pod najezdom konzumerizma, brzog načina života i urbanizacije. Stoga smo mi odlučili svojim malim snagama svoj identitet čuvati, poručili su organizatori ove višednevne manifestacije. Identitet je u našim riječima, u našim jelima, u našem načinu života, u našoj nošnji, koja ne mora biti samo nošnja koju smo imali prije 100 godina. Motivi se mogu utkati u sve moderne proizvode, u torbice, u odijela, u bilo što, u likovne radove. Taj identitet čuvamo radom, čuvamo ga evo ovom izložbom i čuvat ćemo ga dalje organizacijom različitih radionica i događanja.